zakonik riječ opaku nosi u svom srcu od postanka svoga. Pred očima Božjeg straha nema. Ele sebi sam u oči laže, zadužuje s opačinom svojom i sve traži put nenavidnosti. Riječi su mu lukavstvo i bjeda, te ne radi dobra ni razumna. Na postelji smišlja bezakonje, sve ide ti hrđavijem putem. Zlotvoriti mrsko njemu nije. Oj, Gospode, do neba ti milost i istina tvoja do oblaka. Pravda ti je kao gore Božje, a sudovi bezdane velike. Ljude stoku, Gospode, pomažeš, kako ti je milost dragocjena. U tvoj krila sjeni se ne boje nikve bjede, sinovi čovječi. Tvog im doma izobilje hrana, iz potoka sladosti tvoje. Napajaš ih, te ih okrepljavaš, jer u tebi izvor je životu. Svjetlo zrijemo sa svjetlosti tvoje, milost tvoju poraz prostri širo. Na sve one koji te poznadu, pravdu tvoju na sva srca dobra. Ne daj nozi zlotvora okola, da me gaze ni da me zaljulja. Zlikovaca nemilosna ruka. Neka padnu koji snuju bjedu, ne ustanu kad se stropoštaju.